želiš, budi i ti jedna od nas. Wings, tvoja ruka u mojoj ruci, to nam daje pravu moć i sigurno bit ćemo jače od svih. Wings, osmijeh koji očarava i osvijetli naš svijet, daje osjećaj što zna pravi put. Ako to želiš, budi i ti jedna od nas. Nebo se žari od čarobnih zraka, avantura je počela sad. Pod zvijezdama takne nebo i putujem kroz svemir. Tad vrijeme nestaje, samo mašta ostaje. I moj let do neba. Wings, tvoja ruka u mojoj ruci, to nam daje pravu moć i sigurno bit ćemo jače od svih. Wings, osmijeh koji očarava i osvijetli naš svijet, daje osjećaj što zna pravi put. Wings, taj čarobni wings, samo moj zvijezdani let i snaga te sjajne zrake ispod tog znaka Wings. U prošloj epizodi Wings su pokušale zaštititi knjigu udruživši svoje moći pomoću konvergentne magije. No vile se nisu uspjeli suprotstaviti Trixu. Icy, Darcy i Stormy su uzele knjigu i pobjegle. Sada je preostao još samo jedan dio knjige. Bloom, zašto toliko naporno vježbaš? Čudo mi je što je prošlo toliko vremena od kad nas je Darkar napao. Sve je mirno, zar ne? Previše mirno. Djelo je kao zatišje pred buru. Trostruki udarac. Ja! Što se dogodilo? Ne znam. Od kad se Darkar pojavio, moje moći su postepeno počele slabiti. Ima nešto u vezi njega. Što da radim? Predložio bih ti da se prvo odmoriš malo od svega ovog. Ali ne mogu raznijeti niti ovu stijenu. Kako ću onda zaustaviti Trixice? Kad tad one će otkriti tajnu arhivu? Nemoj se brinuti oko toga. Mislim da je tajnu arhivu nemoguće pronaći. Ali to nije točno, profesore. Ja znam gdje je. Slučajno sam je pronašla. Moram čuvati tajnu, ali to je tako teško. Bloom, moraš biti jaka. Moraš mi obećati da nikada nikome nećeš reći gdje je arhiva. Čak ni meni, okej? Hej, jeste li vidjeli Leli Top? Super je. Oprosti, jesi li možda vidjela Tehnu? Pa ne moraš se ispričavati, vidjela sam Tehnu. Bila je zauzeta traženjem logičnog izgovora da te ne vidi. Ne znam, možda nikad neću razumjeti Vile. Hej, bok Tehna. Slušaj, mislim da bi trebali porazgovarati. Imaš minutu? Sad ne. Naravno da ne želim vidjeti Timija. Zašto bih htjela vidjeti nekoga tko se ponaša tako nelogično? Ali što je točno napravio? Misliš što nije napravio? Zar ne misliš da je to zbog toga što je malo stidljiv? Flora, on bi trebao biti majstor magije, heroj. Stidljivost je samo izgovor. Da je nešto htio učiniti, već bi to učinio. Oslabila te je moć Feniksa, zato što je tvoja moć zmaja suprotna njegovoj moći. To me i brine. Možda bi ako obnoviš svoju vezu sa zmajevom vatrom, mogla uspostaviti balans sa Darkarovom energijom. Stvarno mislite da to mogu? Odgovor leži u tvojoj dalekoj prošlosti, mada bi traženje moglo biti rizično. Što ako se dogodi nešto loše? To je malo vjerovatno, ali ovu odluku Bloom mora donijeti sama. Ukoliko uspijem, bi li onda moje moći mogle biti od koristi u borbi protiv Darkara i njegovih špijuna? Uvjeren sam u to. Vidjet ćemo se kad se vratim, slatkice. Mua. Nemoj se brinuti, okej? Budi pažljiva. Spremna sam na sve, profesore. Učinimo to. Tako treba, Bloom. Siguran sam da ćeš biti dobro, ali kao što oboje znamo, svako magično putovanje može imati neočekivane rezultate.
Dame, možete li me pričekati vani? Ove čini zahtijevaju potpunu koncentraciju. Je li ti udobno? Somnio Falax. Bloom, gdje si? Gore sam na nebu. O, čekajte malo, netko je dolje. To su moji roditelji. Mogu li im se ići javiti? Ne, Bloom. Žao mi je. Tvoja sudbina je puno dalje. Što se događa? Moji pravi roditelji. Mama, tata, jeste li to vi? Čujete li me? Zmaj. O ne. Mama, tata. Što se događa? O, ne, u pomoć! U pomoć! Vratila sam se. Kako je prošlo? Prvo mi reci što se dogodilo. Pa, sve je nekako nejasno. Ne sjećam se ni Gardenije. Čekajte, znam, vidjela sam svoje prave roditelje i vidjela sam Zmaja. Imao je oči od zlata i onda... Da? To je sve čega se sjećam. Pa što vi mislite? Djeluje mi kao da si izbjegla sve zamke i potencijalne opasnosti. Dobro obavljeno. Hvala vam. Znači sada mogu provjeriti svoje nove moći? Bolje pusti da se sve malo slegne. Možda kasnije. Dobro, ako vi mislite da je tako najbolje. Kako su izgledali? Jesu lijepi? Jesi više na mamu ili na tatu? Koliko imaju godina? Jesu li zajedno? Je li tvoj tata? Ajde, ostavite na miru. Prijeđimo na ono bitno. Što je tvoja mama imala na sebi? Ne sjećam se. Mene je bilo najvažnije da vidim njih i Zmaja. Profesor Avalon, trebate odmah vratiti tamo i ovoga puta obrati pažnju, mlada dama. Naravno, ako si umorna... Hej, jučer sam snimila novu pjesmu. Jel neko želi čuti? Da, cool! Čekajte, idem i ja. Što nije u redu, Bloom? Ti ne ideš? Ne znam. Bilo je uzbudljivo vidjeti moje roditelje iz Zmaja, ali bilo je čudno kad sam vidjela roditelje koji su se brinuli o meni sve te godine, a ja ih nisam niti pozdravila. Sigurna sam da će razumjeti. Moraš istražiti i onaj drugi dio svog života, to je sve. Hvala ti, Lokit. Što se događa s tvojim očima, djeluju li? Ne znam, profesor Avalon nije htio da ih odmah isprobam, ali mislim da sam dosta čekala. Jesi li sigurna? Što se može dogoditi? Magija Wingsa! Hej, osjećam se jače. Možda je Tehna u svojoj sobi. Bloom, što se događa? Jesi li dobro? U stvari, nikad nisam bila bolje. O, hej cure, jeste li vidjeli Tehnu? Imam osjećaj da me izbjegava. O, sigurna sam da nije tako. Hajde, hoćeš li da je zajedno potražimo? O, to bi bilo super. Pa, dragi moj Timi, od kad si se zateleba u Tehnu, trebao bi se naviknuti na njezino ponašanje. Kako si mi, Timi? Dobro, razumijem. Fora, ali radije bih hodao. O, baš sam nepažljiva. Skarmax! Hej, ne, čekaj. Bloom, ne! Evo. Što? Ne. Molim te, Bloom, ostavi Timi, čuvaš li me? Želiš li da ga ostavim kao što je Tehna učinila? O, jadan Timi. U pomoć! U pomoć! Ekspara! Timi! Spustite me! Spustite me! Prestani cmizdriti. Jesi li dobro? Koristila bi mi pomoć! Timi, nisam znala da možeš lebideti. Što? Stvarno je slatko. U stvari, on to ne može, ali hej. Ako to svi želite. O ne, ponovo! Izvozite me ovdje! Izvozite me! Nešto se događa s Bloom. Mislim da to ima nekakve veze s onim putovanjem. Čudno. Moramo brzo pronaći profesora. Stvarno ne znam što se dogodilo, profesore. Osjećala sam se opsjednuto, kao da netko priča kroz mene. Bilo je užasno. Lokit je u pravu. Kao da si pokupila nekakav nestašni virus dok si putovala. Morat ću pripremiti posebne čini kako bismo ga uklonili prije nego što bude još i gore. Vraćam se u crvenu fontanu. I ako slučajno vidite Tehnu, hoćete li joj reći da sam je tražio?
Naravno, i oprosti zbog lebdenja i ostalog. Hej, ništa strašno. Vidimo se kasnije, cure. Bog Timi! Možeš li pripaziti na Bloom dok se ja ne vratim? Ne brinite, profesore, neću dopustiti da se to ponovo dogodi. I znam točno kako ću joj odvratiti pažnju. Vrijeme je za oblekicu. Polako, amore. Još, hoćemo još! Kad malo bolje razmislim, to je ipak previše. Nije li ovo baš opuštajuće? Profesor Avalon se još nije vratio. Pa nakon kratkog zagrijavanja, vrijeme je za pravu stvar. Aha! Bloom? Moja glava. O ne! Oprostite, cure, ali nemam više vremena za te gluposti. Moram nešto hitno obaviti. O ne, još jedan napad virusa. Moramo podhitno po profesora Avalona. A ja ću pratiti Bloom. Bojim se da se ne povrijedi. Ili nekog drugog. Bok, Lockit, zanimljivije ti je ovdje sa mnom nego s onim dosadnim vilama i piksijima, ha? Bloom, molim te, bolesna si. Moraš sačekati profesora Avalona, on će ti pomoći. Baš suprotno, osjećam se super. I budući si ti moj piksi, možeš mi pomoći. Ha, tu je. Skrivena vrata. Nemoj mi reći da je ovo ulaz u tajnu arhivu. Sve se odvija po planu. Bloom je sada pod mojom kontrolom. Pobjeda je blizu. Osjećam to. I evo je, bivša tajna arhiva Alfije. Bu! Bloom, jesi li to ti? O, dugo te nisam vidjela. Budi pažljiva, Bloom. A ti si? Lockit, gospođo. Bloom je najdraži piksi. Drago mi je što sam te upoznala. Šta te dovodi u arhivu? Želiš saznati nešto o svojim roditeljima? Ma, prahistorija. Došla sam pronaći Alfin dio knjige. I sve mi se čini da je ovdje negdje. Zanimljiva pretpostavka. Ako je to istina, zašto te to zanima? Zato što je želim predati njezinom zakonskom vlasniku, Feniksu. Preko mene? Najdraža, nema šanse da dopustim nekome da pronađe knjigu. A sigurno neću dopustiti da je ukrade neprijatelj. Ma vidi ti nju. I kako me misliš zaustaviti? Niko me nije nazvao malom već 1000 godina. Ali sad ćeš, moja mlada i velika prijateljice, shvatiti kako je lijepo biti malen. Što se događa? Hej, Concorda! Lockit, idi po pomoć. Okej. Ne tako brzo. Lockit, pazi! Pametno, Concorda, priznajem. Ali ne zavaravaj se, pronaći ću knjigu. Gdje su ostali? Moram pronaći pomoć prije nego li bude prekasno. Mjesto na kojem kriju knjigu vjerojatno je otporno na moju vatru. O ne! Sve ću uništiti dok je ne pronađem. Lada damo, prekini odmah! Magija u tim knjigama zauvijek može biti izgubljena! Prekini odmah! Hoćeš se igrati? Meni odgovara! Pa ima još puno stvari koje mogu spaliti, ali malo mi se žuri, pa ako ti ne smeta... Ovdje bi mogla biti knjiga. Dobro, sad je dosta. Daj mi knjigu ili se spremi na borbu do kraja. Pa, što si odlučila? U pomoć! Sad si gotov, crviću. Požuri se jer će se tva Concorda rastopiti. Knjiga, konačno.
Nećeš daleko stići. Tu si. O, stići ću te ja. Gdje je? Vrati se ovamo, glupi konjicu. Glupa na jedan. Knjiga. Ne! Imam te. Vrati se ovamo. Morski konjicu, brzo! Ulaz u poglavlje broj 6. Tu si. Imam te. Napokon, knjiga je moja. Lord Darkar će biti jako zadovoljan. Bloom, nisi svjesna zla koje ćeš napraviti. Jesam. Sa ovim moj će učitelj biti najmoćnije stvorenje ikada. Kakvo mjesto! Nisam nikad mislila da ovakvo nešto postoji u našoj školi. Winx, koncentrirajte se. Ovo nije Luna Park. I prema izgledu Bloominog lica ona nije Snjeguljica. Bloom, jesi dobro? Nikad bolje, Flora. Ne foliraj, Bloom. Jel to što držiš Alfin dio knjige? Da, i ako ne nagovorite na to da vam je vrati Alfija i cijeli Magic su u velikoj opasnosti. Ako pričate o Darkaru, to je dovoljno. Krećemo, hajde, idemo. Leila, čekaj. Ja ću popričati s njom. Bloom, molim te, nema. Najbolji smo ti prijatelji. Baš me briga. Muka mi je više od lažne sreće, sunca i srce drapajućih poruka koje šaljete svojim dosadnim dečkima. Jadnice jedne. Flora, ne slušaj je. To nije naša Bloom. Kladim se da je pod kontrolom Darkarove zle magije. Upravo je, to je sigurno to. Pa, ako je Bloom pod magijom sjenke, intenzivna doza sunčeve svjetlosti će vratiti mentalni balans naše drage prijateljice. Drži ih još samo malo, draga moja špijunko. Kiborg je krenuo k tebi. Dobar pokušaj, Stella. Što? Ne djeluje, ne mogu vjerovati. Spremne? Ja. Okej, još jedan. Wow. Ako odlučite pobjeći, neću vas zadržavati. Sama si to tražila. Stella, Solar Blast! Što je? O ne! Pun pogodak. Što? Što nije u redu, Winxice? Stvarno ste mislile da me možete zadržati? Pokušajte još jednom i uništit ću vas. Bloom! Bloom, mi smo i dalje tvoje prijateljice. Kako se usuđuješ? Posebni poljubac je jedna stvar koja može skinuti čini. Lockit, to je baš slatko. Ma daj, Bloom! Ne želiš stvarno tu knjigu? Mislite ovo? Naravno da ne. Ali učitelju Darkaru treba. Lockit, ti si moj Pixi, a pokušala si me prevariti. Ne, stvarno te volim. Ok, sad ili nikad. Moramo vratiti knjigu. Biljke, zaštitite našu školu. Što je ovo? Cvijeće za mene? Stvarno mrzim cvijeće. Posebno sad. Ne ide mi uz novi imidž. O ne. Što ćemo sad? Pa, vrijeme je da je natjeramo da nas posluša. Wayfield! O ne, ovo je najgora noćna mora knjižničara. To je bilo jadno, Muzo, stvarno jadno. Tako je, Bloom. Samo ti pričaj. Fireball! Rozi mi je hurići. Htjela bih te zamoliti da se malo više potrudiš, ali očito je ovo najjače što imaš. Njezina moć je neopisiva. Iskreno, nisam sigurna možemo li joj se ikako suprotstaviti. Ali je ta zmajeva djevojka i dalje iracionalna. Sredit ću te ovaj put. Supernova! Same ste ovo tražile, Winxice. Vatra protiv vatre. Gdje sam? Čekajte, je li uspjelo? Gdje je Bloom? Nisam je valjda uništila? Pogledajte. Izvoli, malena. Odnesi ovo učitelju. Došao sam čim sam čuo.
Što se ovdje događa? Što je ovo? I gdje je Bloom? Eno je gore, profesore. Bak, profesore, došli ste u pravo vrijeme da iskusite moj bijes. Jadna djevojka. Somnio Falax Desino. Moram je uhvatiti. Bloom! Ao! Spustimo je polako dolje. Gdje je? Što? Bloom? Bloom? Gdje sam ja? Što mi se dogodilo? Pogodio te otrovan virus. Sigurno si ga pokupila na prethodnom putovanju. Ne brini, neće se ponoviti. Znači li to? Jesam li... profesore, sigurno se neće vratiti. Magija iz ovog štapa je iskorijenila virus. Žao mi je što nisam ranije stigao. Niste vi krivi, profesore, da nije bilo vas. Ova soba bi bila veliko zgarište. Ne sjećam se skoro ničega, ali sigurno je bilo strašno. Molim vas, oprostite mi. Užasno se osjećam, tako mi je žao. Ma okej, Bloom, pa nisi ti Znamo da kriva. nisi ti kriva. Jesam li nešto učinila s knjigom? Pa, to je potpuno nova priča. Morat ćemo reći Faragondi da knjiga više nije tu. Moram je vratiti natrag, bez obzira na sve. Bloom! Ne, Bloom, svi ćemo je zajedno vratiti natrag. Sjećam se samo jedne stvari. Lockit, bila si stvarno hrabra. Ponosna sam na tebe. Sad je okej, gotovo je. Ispričajte me na trenutak. Sad kad ova arhiva više nije tajna, nema razloga da zajedno ne pospremimo ovaj nered. Znali smo da nisi ti kriva za sve ovo. Da, ono s tim mi je bilo baš zabavno. Znam da Timi ponekad zna biti dosadan, ali jesi li ga stvarno morala okrenuti na opačke? Bolje bi bilo da to pitaš onu mračnu Bloom, jer ova Bloom nema pojma. Ajde, djevojke, dosta je bilo za frkancije, na posao. Kiborže, bravo! Trećina knjige je moja! Još malo i cijela će knjiga biti samo moja! U sljedećoj epizodi Vile i majstori magije su na praznicima. Za to se vrijeme u Alfiji zbiva prava drama. Avalon je otrovan i Livy mora pronaći protuotrov kako bi ga spasila.